Poštovani gledatelji, dobrodošli u vijesti. Australski veleposlanik Richard Mason Rogers boravio je jučer u službenom posjetu Slavonskom Brodu kako bi bolje upoznao grad i razgovarao o mogućnostima suradnje između Australije i Hrvatske. Tijekom posjeta susreo je gradske čelnike, obišao kulturne institucije te izrazio oduševljenje bogatom baštinom i razvojnim projektima grada. We were talking about some of the programs that they are running here in the city, but also just understanding some of the unique challenges of being, I guess, at the edge of the border here and the edge of the EU, edge of Schengen as well. So that obviously brings its own challenges, but also to understand what has been happening in this city for many years, and so that was a very useful discussion. I think sounds like there are some very interesting projects going here around housing and development. Kakve su mogućnosti za poduzetničke investicije u Brodsko-posavskoj županiji, na jednom je mjestu opisano u novom izdanju web publikacije koji je objavio Županijski centar za razvoj. Potencijalni investitori mogu se upoznati s trenutačnim stanjem u poduzetničkim zonama na području županije, njihovim geografskim prednostima, infrastrukturnim kapacitetima te dostupnim poticajima i olakšicama. Radi se zapravo o svojevrsnom katalogu poduzetničkih zona, ali nije samo katalog poduzetničkih zona, nego je jedna publikacija koja nudi i presjek, gospodarski profil Brodsko-posavske županije, što to je na području županije, od čeg se sastoji dakle naše gospodarstvo, sa presjekom tržišta rada, stanovništva, razine obrazovanja, i zapravo to je dio našeg doprinosa aktivnosti stvaranja bolje, pozitivnije poduzetničke klime i doprinos aktivnosti u privlačenju potencijalnih investitora u naše poduzetničke zone, odnosno na prostoru Brodsko-posavske županije. Kreativna i jedinstvena izložba autora Vladimira Vrljića Ankina Paleta planeta predstavljena je sada i u Slavonskom Brodu u likovnom salonu Vladimir Becić. Najčešći motivi slika Vrljića Ankina jesu aktovi, portreti, autoportreti, mrtva priroda i pejzaži. A posebnu emociju donijela je autoru izložba u Slavonskom Brodu jer rođen je upravo na ovim prostorima u Garčinu, a uskoro mu je rođendan, pa je izložba došla kao zavičajni rođendanski poklon. Otvorena je za sve do 6. travnja. Ja radim po ciklusima. Zadnji ciklus koji radim to su ovi pejsaži. Prije toga je bio je ciklus kupača. Imao sam ciklus tema osamljenost i usamljenost. To je bila velika izložba u Mimari. Prije toga je bio jedan ciklus otoci. Razni ciklusi su bili. More mirno, more nemirno, pa portreti, lica i naličja. Tako, oko 5 godina me traje jedan ciklus kojeg radim, obradim, napravim izložbu i uvijek se vraćam pejsažu. Dakle, pejsažu se vraćam i kad ne radim ništa, crtam pejsaž. Kad nemam ideja, kad nemam mogućnosti, kad sam u krizi, uvijek sam crtački za pejsaž. U drugi dio sezone u Supersport drugoj ligi nogometaši Marconje ušli su s 2 pobjede izborene na domaćem terenu. Najprije protiv Solina, a onda i nad Grobničanom iz Čavli pokraj Rijeke. Tako su Brođani, gledajući posljednji uspjeh na kraju jesenskog dijela prvenstva, napravili niz od 3 uzastopne pobjede. Sada ih čekaju 3 uzastopna gostovanja, počevši od Radnika u Križevcima. Prvo da cilj nam je svima opstanak dok to matematički ne osiguramo, a poslije kad osiguramo što više zaključiti pobjeda do kraja i što biti bolje pozicionirano na kraju. Danas pretežno sunčano i iznadprosječno toplo, puhaće slab vjetar. Najviša dnevna temperatura zraka bit će do za ovo godine visokih 20 Celzijevih stupnjeva. Hvala što ste bili s nama u još jednim vijestima. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije.